Brinje je općina u Ličko-senjskoj županiji i naselje u sjeverozapadnom dijelu Like. Prostire se između obronaka Velike Kapele i Velebita. Iako se Brinjski kraj naslanja na primorje, klima je izrazito kontinentalna, te se ovo područje smatra jednim od najhladnijih krajeva u Hrvatskoj. Kontinuitet života na ovim prostorima teče još od prapovijesnog razdoblja, o čemu svjedoče nalazi iz brda Humac, kao i bogato arheološko nalazište iz brončanog doba nedaleko od tog lokaliteta. Svakako vrijedi izdvojiti i Siničić špilju kod sela Letinec, koja datira iz mlađeg kamenog doba. Na njezinim se stijenama nalaze slikovne poruke napisane 9500 godina prije Krista, koje do danas nisu odgonetnute. Kao i većina teritorija današnje Hrvatske, tako i Brinje imalo turbulentnu prošlost. Povijest ovog kraja nemoguće je odvojiti od znamenite plemićke obitelji Frankopan, koja je ovdje stolovala u 15. i 16. stoljeću i u čije je vrijeme izgrađen burg Sokolac, srednjovjekovna utvrda koja je odigrala važnu ulogu u obrani od Turaka. Danas je riječ o općini s 3250 stanovnika u 12 naselja, koja ima mogućnost samostalnog gospodarskog razvoja, što je posebno došlo do izražaja nakon izgradnje autoceste Zagreb-Split. Taj je projekt omogućio da Brinje postane središnja točka za ulaganja u različite projekte koji su omogućili razvoj ovog kraja.